slijedi svoju strast zvuči jako jednostavno, nije. Slijedi svoju strast je proces čišćenja zaostalih definicija i uvjerenja koji ne rezoniraju sa tvojim pravim bićem, kako bi ti mogao biti više od onoga što već jesi, kako bi mogao biti od koristi drugima. To je sve. I nemojte se, ako imate blokadu na to koja je moja strast, promijenite pitanje. Kako ja mogu biti od koristi drugima? Ne radi se o tebi. Ti si nebitan. Istovremeno si i nebitan i cijeli svemir. Svaćate? To je ta točka paradoksa. Da si ti istovremeno potpuno nebitan i apsolutno ključan. To vam u Japanu se to zove sabi wabi. I ako zguglate sabi wabi, dobit ćete razvodnjenu definiciju koja kaže da je to oblik japanske estetike u kojem oni cijene nesavršene stvari. Znači, na primjer, Japanac napravi porcelansku zdjelicu, onda mu se ona razbije. I onda je oni zalijepe sa zlatom i ta zalijepljena zdjelica vrijedi više od one, zato što ima neko životno iskustvo. Ajmo to tako. To je razvodnjena definicija sabi-wabija. Sabi-wabi je puno dublja stvar, a to vam je sljedeće. Zamislite da sjedite na obali mora. Sami. Kao, nema drugih ljudi. I sad promatrate galeba, promatrate stablo, bor, maslina. I sad, evo vidiš to stablo masline. Da li je to najbolje stablo masline na svijetu? Mislim, po kojem kriteriju najbolje? Mislim, to je stablo takav kako je. Mislim, to je maslina. Tvrda, kvrgava, dobro gori, ono, ima plodove. Sad, recimo da te maslina može pitat. Šta ti, evo, sad ti, oj čovječe, ti superiorno biće, ti se možeš kretati, ja ne mogu. Šta bi ti htio da ja budem? Ništa. To što jesi. Sve u redu. Budi maslina. E, to vrijedi za tebe. Znači, ne moraš biti ništa što već nisi. Već si savršen. Ne savršen u smislu ne možeš biti bolji, ono, fantastičan i prekrasan, nego savršen u smislu to što trebaš biti. Ta slagalica svih nas, tih dijelića, komadića svijesti koji se tu kreću i uživaju u ovoj projekciji, u interakciji, u kreiranju, u otkrivanju, u istraživanju. Znači, od tebe se samo očekuje da budeš najbolja moguća verzija sebe. Nemoj biti ništa više od najbolje moguće verzije sebe, jer slika je već kompletna. Slika je već, to je kao onaj veliki puzzle sa 1000 onih malih komadića. Ti komadići već su posloženi, tvoje samo da budeš najbolji mogući komadić. Ako je tvoj komadić kvadratić, aj nemoj biti krug. Da se nećeš uklopiti. Nemoj biti ono što nisi. Budi ono što jesi, iz te perspektive si savršen. Pazite. Znači, ti bi samim svojim bivanjem, to je bivanje tu i postoje je dokaz da je tvoje bivanje apsolutno esencijalno. I ti si wow. S druge strane, znači to je wabi. S druge strane je sabi. Potpuno si nebitan. Ti sjediš tu na obali mora, gledaš tu maslinu i gledaš to, slušaš cvrčka i gledaš to galeba. Ako sad dođe Božja ruka i ovako umaknete, niko neće primijeniti. Tom kamenu na kojem si sjedio, e, boli ga briga za tebe. I kad osvijestiš taj paradoks, da si ti istovremeno cijeli svemir, najvažniji, apsolutno ključan komad slagalice i potpuno bezvrijedan. To nije ili, to je i. Ti si istovremeno i jedno i drugo. I pozicioniraš se u točki u sredini, točki, to je točka moći u kojoj si svjestan i jednog i drugog. Sve što napraviš je izuzetno važno, ključno. To što ćete sutra ujutro napraviti, hoćete li sa osmijehom pozdraviti svog supruga, ženu kad se probudite ili ćete onako malo sterat, taj detalj je ključan. On se reflektira na cijeli svemir. Užasno je važno što radite. Istovremeno je potpuno nebitno. E, kad se nađeš u toj točki paradoksa, shvatiš da ima samo jedan izlaz iz toga, a to je biti od koristi drugima.